Imoćani su nakon desetljeća čekanja ipak dobili izlaz na more, a euforija poslije probijanja tunela Sveti Ilija kroz Biokovo ne jenjava. Taj povijesni događaj, kako ga već sada u Imotskoj krajini nazivaju, okupio je na slavlju više stotina stanovnika za Biokovlja, koji vide samo jedno, svjetlo na kraju tunela. 1000 Imoćana došlo je pred sjeverni portal tunela Sveti Ilija. Radnici su i nakratko obustavili radove kako bi dali oduška svom veselju. Autobusom koji oni inače putuju na posao, veseli Imoćani željeli su proći kroz 4300 metara dug tunel i osjetiti miris Jadrana. Ovo je čudo nezapamćeno, ovo što je se napravilo, to se ne može nikad zaboraviti, koji smo godinama i stoljećima ovo očekivali, dobili smo dan. Hvala Hrvatskoj, hvala našoj domovini. Ovo je za mene jedan veliki događaj. Ja sam toliko ushićen da napokon smo mi Imoćani ono što smo sanjali, eto, desetljećima doživjeli. Očekao sam da prođem kroz što nisam mogao ni zamisliti, recimo, da ću to doživjeti, ali evo, hvala Bogu, i to sam doživio. Bol koji se peka u čas probijanja tunela nestao je za manje od 20 minuta. Radost, kažu, otvara apetit. Ali oči su uprte u Zagreb. Mora se, kažu, osigurati novac za konačno dovršenje tunela. Slušajte, ponos i zadovoljstvo. Jer ono o čemu se sanja ovdje u Imotskoj krajini 100 godina, a evo ono o čemu sam ja sanja, bar ovih zadnjih 10 godina, od kad sam uključen aktivno u ovu stvar, danas je moglo biti samo sreća. A lica ovih ljudi ovdje najbolje govore. Hoće li se taj san nastaviti ili ćemo konkretizirati što? Pitanje je to be or not to be. Pa evo, lica ovih ljudi kažu da svi žele da se nastavi. A na to treba uložiti sve svoje napore da to tako i bude. Lica su jedno, a pare su drugo. Uvijek je to tako. Ali ako nešto ne želite, ne možete ni ostvariti.